Prije točno 9 godina na današnji dan, što se dogodilo, koje su bile prognoze, gdje smo bili tada, gdje smo sada, s tim se bavimo u ovom kratkom videu u nastavku, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako pratite kripto teme i kriptovalute, vi ste ljudi na pravom mjestu. Provjerite da li vam je uključena notifikacija tu negdje dolje, da budete 100% sigurni da je, i uključite si zvonce, tada ćete uvijek dobiti obavijesti kad izađe novi video. Još jedna važna napomena, je li? Pa moram početi sa napomenama. Čak 13 novih članaka upravo stavljenih na naš portal kriptoteme.io i večeras u 8 se vidimo u live streamu. Idemo pogledati prije 9 godina Dave Ramsey je objasnio ljudima, milijunima gledatelja. Tada je cijena Bitcoina bila $550 i on je rekao ljudima u ovom show da ne postoji bolji način da izgubite $1 milijun od kupovine Bitcoina. Bitcoin $550 i kaže, ako želite izgubiti sve svoje novce, nema boljeg načina nego da kupite Bitcoin. 9 godina kasnije, onaj koga je poslušao vjerojatno žali, zato jer oni koji su išli kontra, koji su prije 9 godina taj $1 milijun stavili u taj Bitcoin, danas na stanju po ovoj cijeni imaju $63 milijuna. Mi smo nedavno podijelili već nekoliko tangem novčanika i opet ćemo dijeliti, tako da uvijek se potrudite da prokomentirate video koji ste pogledali, da stavite jedan jedini like, pogledajte još sadržaja tu na kanalu, nemojte što propustiti i naravno moram napomenuti 13 novih članaka upravo na portalu kriptoteme.io.